To je vrlo važno, dakle, da u cijelom svijetu, gdje god da se nalaze Bošnjaci, ali i drugi stanovnici koji su zainteresirani da promovišu istinu i da zagovaraju pravdu i zagovaraju sjećanje na zločin genocida u Srebrenici, da organiziraju skupove, tako i ovaj skup u Danskoj kojeg organiziraju Bošnjaci pokazuje da postoji svijest o potrebi njegovanja kulture i sjećanja na zločine koji su počinjeni u Bosni i Hercegovini, posebno na zločin genocida u Srebrenici, ali i na zločine koji su počinjeni u Prijedoru i na drugim mjestima. Ja sa velikom radošću prihvaćam svaki poziv da učestvujem na ovakvim skupovima i radujem se, dakle, dolasku u Dansku da se družim sa našim građanima i da obilježimo dan sjećanja na zločin genocida u Srebrenici. Naravno, i pored toga skupa prisustvovat ću također u julu mjesecu skupu u Minhenu, gdje će se također obilježiti dan sjećanja na sve žrtve zločina genocida nad Bošnjacima zaštićene zone UN Srebrenica, i također 10. jula u Londonu ću biti prisutan na jednom takvom skupu koji organizira jedna organizacija engleska koja se bavi pitanjima istraživanja i njegovanja kulture i sjećanja na zločin genocida u Srebrenici. To je najznačajniji skup u Engleskoj na kojem će prisustvovati najeminentnije i najznačajnije ličnosti Engleske.